sam zahtjev saborskom odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav za ocjenu postupaka predsjednika Sabora kojima je 23. rujna 2020. udaljio sa sjednice. Njegovo protuposlovničko djelovanje bilo je planirano te je ograničio moja ustavom zajamčena zastupnička prava. Podsjetit ću, mi saborski zastupnici, kada govorimo slobodni govor, tako ga nazivamo, ne nosimo maske. Na snimci samog događaja jasno se može vidjeti da vremenski uopće nisam bila u stanju nakon govora staviti masku, jer sam imala veliku količinu papira u rukama, 1033 pisma, koje sam nakon govora pakirala u kutiju. Jadroković je, dajući mi dvije opomene u roku od samo nekoliko sekundi, te koristeći nepostojeći argument da me isključi sa sjednice, u potpunosti zlorabio svoje ovlasti s jasnim ciljem da spriječi razotkrivanje utaje poreza koje čini njihov omiljeni tajkun Emil Tedeschi. Naime, uputila sam vladi zastupnička pitanja, kako u slučaju Tedeschi, tako i u slučaju Srb, a Jandroković pokušava zaštititi vladu da uopće ne odgovori na ta pitanja, što je potpuno protuustavno i protuzakonito, jer je vlada dužna odgovoriti Saboru. To nije dobra volja vlade, nego njihova obveza. Ponavljam, to nije dobra volja vlade, hoće li ili neće odgovoriti Saboru, to je njihova ustavna obveza. Jandroković je na javnoj sjednici Sabora pred cijelom hrvatskom nacijom nekoliko puta ponovio kako je nemoćan pred hrvatskom vladom da nema mehanizme dobiti vladine odgovore na zastupnička pitanja. To je kršenje ne samo poslovnika, nego i Ustava u članku 112 koji jasno kaže da je vlada odgovorna Saboru. To je kršenje trodiobe vlasti i postavlja se pitanje čemu onda uopće služi Sabor. Iz tog razloga tražila sam prekid zasjedanja Sabora dok vlada ne odgovori na sva zastupnička pitanja. Mora vladati red i upravo tu počinje nervozno Jandrokovićevo ponašanje i grubo oduzimanje riječi meni kao saborskoj zastupnici. Funkcioniranje pravne države moj je glavni razlog i cilj ulaska u politiku. Međutim, kod Jandrokovića postoji panika od funkcioniranja pravne države. Jer kada bi pravna država funkcionirala kao što znamo da ne funkcionira, onda bi Jandroković pred poreznom upravom morao dokazati svoje bogatstvo i nerazmjer svoje imovine i prihoda koje je imao. Jandroković je bio jedan od najbližih suradnika Ive Sanadera, a danas je glavni kadrovik u državnim tvrtkama, a državne tvrtke, to vidimo u slučaju Janaf, glavni su generatori korupcije. Ukratko, Jandroković se panično boji vladavine prava i jedan je od glavnih nositelja današnje politike, a to je politika koja se temelji na korupciji i ne dopušta institucijama da vrše svoje zakonske obveze. Međutim, ja neću posustati u svom radu jer Hrvatska može opstati i imati budućnost samo kao pravna država. Tu me malo da nadrži.